Plesna haljina čutog maslačka, mala je simpatična pripovjetka Sunčane Škrinjarić koja je obilježila sva naša djetinjstva. Sada je našla put do pozornice Zagrebačkog kazališta Lutaka u jednoj dosta neobičnoj predstavi u kojoj su glumci i lutke ravnopravni i na pozornici i u takozvanom umjetničkom privatnom životu. Naime, jedni i drugi trude se probiti do velikog cvjetnog bala koji je zapravo jedno veliko natjecanje, glamurozno natjecanje u pjevanju, plesanju i svemu ostalom što bi današnji mladi, u čemu bi današnji mladi htjeli sudjelovati, a Maslačak zapravo živi skromno i sve to sa strane promatra i nada se da bi on jednog dana mogao sudjelovati u tako nečemu. Uz pomoć malu svoje upornosti, prijatelja, pa malo i slučajnosti, pruži mu se jedna prilika u kojem postane sasvim nešto drugo, kao što i Maslačak u prirodi postane netko pomalo drugi i kao takav uspije zapravo napraviti veliki prodor na glamuroznu pozornicu. Ali da li mu se to zapravo svidjelo? Da li je to dobro za njega? Da li će to ostati njegovo trajno životno zanimanje? To ćemo vidjeti iz predstave jer Maslačak na kraju predstave daje odgovore zapravo na ta pitanja. U ovoj predstavi zapravo najveći izazov je bio raditi istovremeno sa glumcima i lutkama jer uglavnom glumci su ti koji, kako mi kažemo, animiraju ili pokreću lutke, dakle daju svoj glumački raskoš, da tako kažemo, u lutku, nešto što je zapravo nekakav posrednik između njih i publike. I to je jedna vrlo neobična pozicija koju samo zna onaj koji je sudjelovao u lutkarskom kazalištu. Ali ovdje sada se oni iz takve situacije vrlo često pretvaraju u glumce koji su oni glumci kakve poznajemo, glumci bez ikakvog posrednika, pa se onda vraćaju opet u glumce koji su animatori, pa tako u jednom trenutku se dogodi da mislite da i sama lutka zapravo živi kroz to u nekoj svojoj realnosti. Dakle, vrlo neka, jedan neobičan spoj koji u srazu sa elementima musicala, elementima zabavnim elementima i sličnim redateljskim i inim izmišljotinama stvara jednu dosta kompleksnu potku, ali koja je istovremeno i prilično zabavna. Još ću samo otkriti to da nam u svemu tome pomaže jedan stroj koji je uvezen iz 70. godina 20. stoljeća koji se zove Zvijezdomat 2000. Polazište za ovu predstavu je Plesna haljina žutog maslačka koju ste svi čitali ili ste čitali svojoj djeci ili ste možda i vi djeca pa ju upravo čitate. Ova naša priča, nadam se da je ostala donekle vjerna izvorniku, ali možete li zamisliti da je ovako nešto se nalazi na cvjetnoj livadi? Naravno da ne. Ali tu smo vam pripremili mnogo iznenađenja, jer iz ovoga stroja izlaze zvijezde. Te zvijezde su instant zvijezde. Nemaju puno dubine, uglavnom se vrti sve oko šljokica, glasnoće, buke i bijesa, a vidjet ćemo kako će se u tom svijetu snaći nas mali maslačak. Dođite vidjeti. Predstava je inače jako zabavna i za odrasle i za djecu, dakle nadam se da će i roditelji uživati u njoj, ali je pogodna i za djecu od 3 godine na više, iako je zapravo na izgled dosta zahtjevna jer ima elemenata različitih muzičkih žanrova, ali zapravo je to ono što i djeca danas i vole i vole te promjene i nadam se da će i ovoj predstavi tako nečemu uživati. Eto, pozdravljam vas i želim vam dobrodošlicu na jednu dosta zgodnu, simpatičnu, glumački raskošnu predstavu Plesna haljina žutog maslačka.